proaktivno od njih naplaćivati zapravo neplaćanje tih parkirnih mjesta, zato što, kao što sam rekao, je bio nered. Ako imate recimo u veslačkoj situaciji da u jedan dan pošaljete zahtjev za rezervirano parkirno mjesto za 100 parkirnih mjesta i dobijete drugi dan rješenje, onda očito da je to, kako bih rekao, jedna politička usluga koju je radila prethodna gradska vlast, i onda imate rješenja koje ističe do kraja te godine i nema novog rješenja. Od 2000, znači nema ih 15 godina, više od 15 godina. I onda se ništa ne plaća, ali ko je odgovoran za to što se nije plaćao? Pa očito gradska uprava koja je trebala, koja je trebala nakon što je rješenje isteklo ili zatražiti da se ono obnovi ili ukinuti ta rezervirana parkirna mjesta i vratiti građanima ili slati račune. To gradska uprava nije radila. Ponovit ću još jednom, kad smo počeli raditi reviziju parkirnih mjesta, utvrdili smo još početkom ove godine da imamo potpuni nered i kaos, da imamo parkirna mjesta za koje ne postoje valjana rješenja ili ih mi ne možemo naći uopće u arhivama gradskim. I zato smo i donijeli odluku u svibnju još na skupštini da sva ta rješenja, ako i postoje, jednostavno prestaju vrijediti. Prestaju vrijediti početkom ovog mjeseca i zato sada idemo u reviziju. Neka od tih rezervirana parkirnih mjesta će ostati, ali sva ona koja će ostati će se morati plaćati 530 eura mjesečno, a do sada se plaćala 0 eura. Znači, postoji nekoliko izuzetaka, rekao sam već, Ministarstvo kulture, HNB, HANFA, čini mi se, Ministarstvo pravosuđa plaća, znači, bilo je nekoliko institucija koje su plaćale, svi drugi nisu plaćali ništa.